Hrvatska se prema Srbiji u pristupanju u Evropskoj uniji neće ponašati kao Slovenija prema nama, istaknuo je premijer. Ali Most pita, ako Srbija ne ispunjava uvjete, skriva informacije o nestalima, a ministrica Pejčinović-Burić ne saziva povjerenstvo za praćenje najtežih poglavlja, ima li tome neki razlog? Čuo sam da je kolegica Vesna Pusić rekla da ministrica ima velike šanse za glavnu tajnicu Vijeća Europe. Je li to možda znači da osim podrške ove vlade, znači Plenković, Pupovac, Vrdoljak, Saucha, vlade, da ima i podršku Srbije, budući da radi sustavno za srbijanske interese? Bilo bi dobro radi higijene vaše vlastite da ovakve stvari ne izgovarate. Djelujete jadno. Ono, to je jedna razina koja je toliko jadna da mi je žao komentirati uopće i slušati da tako ste nešto u stanju izgovoriti. Govorite mi da je jadno, da su moji istupi jadni, znači nemate nikakvo to pravo. Nemojte biti nervozni kad vas se prokaže. Kolega Krmoja, polako, molim vas. Molim vas, predsjedniče vlade, molim vas, stanimo. Bio sam jako pristojan i prema predsjedniku vlade i prema članovima vlade, dok je predsjednik vlade vidno nervozan, jer sam ga razotkrio, da radi za srbijanske interese, znači reagirao je i rekao je da sam jadan. Kolega znači ja stojim iza toga. Predsjednik vlade radi za srbijanske interese, ne saziva sjednicu. Iznosite teške optužbe na račun predsjednika vlade. Ovo je što iznosi kolega Grmoja puno gore, da predsjednik vlade radi za interese neke druge države. To su nedopustive optužbe koje morate itekako dobro argumentirati jer se radi o kleveti. Grmoja nestaje pa dobiva opomenu. Predsjedatelj određuje stanku, ali napetost ne prestaje. Gdje si ti bio kao Jelenički? U nastavku sjednice svi su zastupnički klubovi apelirali na smirivanje tenzije u sabornici. A iz vlade su poručili da premijer nije fizički nasrnuo na Nikolu Grmoju. Grmoja je, kažu, optužio ministricu Mariju Pejčinović-Burić, premijera te cijelu vladu da rade za interese Srbije. A takvo što dodaju vlada neće tolerirati, što je premijer, prišavši zastupniku, želio i ponoviti. Prije svega, po još jedan put kada dođe na temu izvješće o raspravama u okviru Europskog vijeća, ovo je sada jednogodišnje izvješće, dio zastupnika, tu prednjače zastupnici Mosta, unose u ovu raspravu teme koje s njima prvo nisu povezane, drugo unose govor mržnje, dakle bez ikakve dileme. I danas najteže klevetničke optužbe zastupnika Grmoje prema potpredsjednici vlade, ministrici vanjskih i europskih poslova, nakon toga i prema meni kao predsjedniku vlade, praktički za veleizdaju. Dakle, ako vam neko kaže u Saboru da sustavno radite za interese druge države, u ovom konkretnom slučaju Srbije, onda je to nedopustivo. Dakle, s time je pređena granica onoga što je normalno u Hrvatskom saboru. Ja sam ga išao pitati na koga je on to mislio da je veleizdajnik. Ali je čovjek izašao iz Sabora. Rekao bih da smo svjedoci, dakle osobito nekoliko zastupnika Mosta, kontinuirano, dakle brojnih uvreda, brojnih difamacija, brojnih kleveta, ali kada dođe do optužbe od strane zastupnika u Hrvatskom saboru Vlade Republike Hrvatske da se optužuje za rad u interesu druge države, za veleizdaju, onda je to ona granica kada možemo reći da se prešla crta onoga što se može nazvati stav ili političko mišljenje. To je previše. Zato sam mu i rekao da su mu ti komentari jadni. Što nije, Bog zna što, tako teško. Incident u Saboru komentirao je i Nikola Grmoja. Nije došlo do fizičkog sukoba. U tom trenutku premijer je krenuo iz svojih klupa prema meni. Niz zastupnika ga je pokušavalo zaustaviti. Ja sam gledao sa strane, čekao razvoj situacije. Kako se na kraju razvilo, jeste li nakon toga pričali? Nismo pričali, mislim. Ja stojim pri svom stavu kojeg sam iznio sam argumente za to. Nikoga nisam vrijeđao, nikome nisam uputio niti jednu ružnu riječ, niti premijeru, niti sam krenuo u bilo kakav obračun s njima, ali očito je premijer danas jako nervozan, ja ne znam iz kojih razloga i što se događa u vladi.